Evo, kao što smo čuli, pretpostavlja se da je upravo vozač koji je vozio ovaj autobus zaspao, a da je drugi pomoćni vozač u tom trenutku bio pored njega, međutim nije mogao reagirati jer je spavao. Držite li da je umor bio isključivi faktor ove prometne nesreće? Prije svega želio bih istaknuti da u ovoj nesreći je bio jedan pozitivan događaj. Naime, služba hitne medicinske pomoći izvrsno odradila svoj posao, premda nisu imali odgovarajuće uvjete, dakle još uvijek nemamo helikoptersku službu riješenu kao u Europi. A što se tiče vašeg pitanja, umor je očigledno ovdje bio presudan čibenik. Vjerojatno je vozač zaspao kad imate situaciju da vozilo sleti s ceste bez tragova kočenja, tada se prvo posumnja na to da je vozač zaspao. Vidjeli smo da to nije prvi takav primjer, nažalost. Kako to kontrolirati? Može li ih recimo naša policija zaustavljati i kontrolirati koliko zapravo u komadu voze? Naša policija može i trebala bi to raditi, međutim to ima i nekakve negativne učinke na turizam. Očito naša policija misli da time možda radi antipropagandu turizma, što nije dobro, ali je činjenica da ovaj surovi kapitalizam prisiljava turoperatore da izrabljuje vozače do krajnjih granica i vjerojatno ti vozači stalno voze umorni. Nije ovdje problem jedne vožnje da su oni bili umorni, vjerojatno taj vozač umoran krenuo na put, vjerojatno je bilo kumulativno opterećenje, umor koji se nakupljao danima i to je po zakonu velikih brojeva se dogodilo. Ja sam više puta savjetovao kad je umor u pitanju da jedino može pomoći kratkotrajan san, čak i šetnja i odmor nisu dobri jer oni kratkotrajan imaju efekt, a potom ponovno vozač dođe još goru situaciju, još veći umor. Većina stručnjaka smatra da su naše ceste, pogotovo autoceste, jako dobre, no da bi možda ove zaštitne ograde, da su drugačije napravljene, amortizirale ove strašne posljedice ovakvih nesreća. Nažalost, ova nesreća je pokazala još jedan put da naše autoceste imaju jednu veliku manjkavost. Naime, zaštitne barijere su preslabe i neodgovarajuće i one u ovakvim situacijama ne mogu ispuniti funkciju. Evo, u ovom slučaju autobus je dva puta prešao zaštitnu ogradu prije nego se prevrnuo i nakon toga je kližući prešao obje središnje barijere i imali smo sreću što ova teška tragedija nije bila još teža, jer da je naišlo vozilo iz suprotnog smjera, tada bi vjerojatno broj mrtvih bio još veći. Nema onda smisla da govorimo, kao što neki mediji već objavljuju, da je riječ o ukletoj lokaciji. Ni u kom slučaju ne treba govoriti nekakve abnaravne stvari. Ovdje se radi o realnim situacijama. Nažalost, češki, slovački vozači i putnici kalkuliraju sa jednom noći manje kod dolaska i sa jednim spavanjem manje kod odlaska. Oni putuju na večer i mrtvi umorni dolaze u to područje i tada je po zakonu velikih brojeva prilika kasnije se događaju ovakve stvari. Nažalost, to se neće moći izbjeći potpuno, ali naša policija bi trebala to sustavno kontrolirati.